proizvodnja i potrošnja proizvoda postala je sve brži proces u modernom društvu. Proizvođači su fokusirani na proizvodnju i potrošnju što jeftinijih proizvoda, a posljedica je brza uporaba i stvaranje sve više otpada. Pravilnim razvrstavanjem stvaramo mogućnost ponovnog korištenja, što izravno utječe na smanjenje nastanka otpada. Odvajanjem plastike, metala, papira, stakla, u za to predviđene spremnike štitimo okoliš, ali i štedimo novac. Pravilno odloženi otpad korisna je sirovina. Odvajanje otpada omogućuje recikliranje i ponovnu uporabu, čime se štede sirovine i energija, smanjuje onečišćenje okoliša i smanjuje količina novoproizvedenog otpada. Pogodi pravi koš, nova je kampanja grada Zadra za boljim gospodarenjem otpada. O tome u posebnoj emisiji riječ imaju stručnjaci, ali i poznata lica iz grada košarke. Lijep pozdrav poštovani gledatelji, danas pričamo o ekologiji i zaštiti okoliša, odnosno o temi odvajanja i razvrstavanja otpada. A kako je to relativno nova tema kod građanstva, morat ćemo naravno onda i s ciljem što više informirati građane. O tome ćemo naravno više doznati u emisiji od naših gostiju, pa ću evo krenuti od početka i pozdraviti naše goste u emisiji. S nama je u emisiji Josip Milić, voditelj odsjeka za pripremu i provedbu EU projekata u Upravnom odjelu za EU fondove grada Zadra. Dobar dan. Žana Klarić, voditeljica odjela za zaštitu okoliša grada Zadra. Dobar dan. A kako je kampanja, ima i naziv Pogodi pravi koš, pogodili smo i prave goste. Tu je s nama i trener košarkaša Zadra, Ante Nazor. Dobar dan. I igrač Ivan Sirišćević. Dobar dan. Lijep pozdrav evo našim gostima. Počeli smo zapravo na temu zaštite okoliša i ekologije, pa ne znam, danas je to zapravo jedna vrlo aktualna tema. Tako je. Ključno je građane poslati građanima poruku da je neophodna promjena ponašanja kada je u pitanju gospodarenje otpadom. Naime, znamo da način života kojeg vodimo i konzumerizam kojeg živimo proizvodi ogromne količine otpada i to već takvih razmjera da nadilazi prirodne kapacitete zemlje da se regenerira. Znamo koliko otpad negativno utječe na okoliš, koliki utjecaj ima na klimatske promjene i upravo iz tog razloga je važno educirati i informirati građane o tom problemu. Iz tog razloga je pokrenut ovaj projekt. Govorimo zapravo, već smo načeli o projektu pod nazivom Program izobrazno-informativnih aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom na području grada Zadra. O samom projektu, evo reći će nam gospodin Josip Milić, pa da čujemo što zapravo ovaj projekt znači. Evo, kao što je kolegica Žana naglasila, iz navedenih razloga grad Zadar se upustio u pripremu i evo provedbu projekta. Prošle godine smo potpisali, grad je potpisao kao nositelj projekta ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava sa Ministarstvom zaštite okoliša i energetike i sa Fondom za zaštitu okoliša. Dakle, ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za financiranje navedenog projekta. Sama vrijednost projekta je preko 1.400.000 kuna, od čega je 1.190.000 kuna bespovratnih sredstava, a sam projekt je sufinanciran od strane Europske unije iz kohezijskog fonda Operativni program Konkurentnost i kohezija. Dakle, sama svrha i cilj projekta je zapravo podignuti svijest građana grada Zadra o razlozima održivog gospodarenja otpadom, benefitima održivog gospodarenja otpadom i zapravo na koji način oni to mogu sa osnovnim primjerom i sami napraviti. Jedan od temeljnih strateških ciljeva Europske unije je prelazak sa linearnog na kružno gospodarstvo, a sama pretpostavka te strategije je zapravo i održivo gospodarenje otpadom. Hrvatska kao punopravna članica Europske unije i sama poštuje te politike i strategije Europske unije i upravo iz tog razloga je zapravo i pripremljen i pokrenut ovaj projekt. Situacija je takva da su građani nedovoljno informirani o održivom gospodarenju otpadom i zapravo nemaju dovoljno znanja na koji način odvajati otpad, na koji način mogu doprinijeti osobnim primjerom dakle, konceptu održivog gospodarenja otpadom. Iz tog razloga je zapravo osmišljen ovaj projekt koji ima zapravo cilj da kroz jednu sustavnu i stalnu komunikaciju prema građanima zapravo podigne tu svijest i zapravo
pokažem na koji način zapravo se može doprinijeti održivom gospodarenju otpadom, a kroz osnovne ciljeve koji obuhvaćaju zapravo u startu smanjenje nastanka otpada, ponovnu upotrebu predmeta, recikliranje, odnosno odvajanje otpada, te kućno kompostiranje. Evo, počeli smo nešto o ciljevima samog projekta, međutim, zapravo to je postavljeno i na nivou države. Tako je. Sami ciljevi ovog projekta proizlazi u stvari iz ciljeva i plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske, a i samog zakona o održivom gospodarenju otpadom, kojima su postavljene smjernice za postizanje ciljeva koje je Hrvatska preuzela ulaskom u Europsku uniju. Tako su osnovni ciljevi prema planu gospodarenja otpadom smanjiti ukupnu količinu proizvedenog otpada za 5%, odvojeno prikupiti 60% mase ukupnog komunalnog otpada, dakle 60% odvojeno prikupiti papir, staklo, plastiku, metal itd. Zatim odložiti na odlagalište samo 25%, dakle mase ukupnog proizvedenog komunalnog otpada. Dakle, za postizanje tih ciljeva koji su zadani strategijom, odnosno planom Republike Hrvatske, neophodno je najprije provesti edukaciju kako bi građani znali na koji način postići ove zadane ciljeve. Što je do sad već napravljeno? Za sada građani imaju mogućnosti odlaganja odvojnog otpada. Naime, trenutno kućanstva imaju zelene spremnike za prikupljanje miješanog komunalnog otpada, a jedan dio je već dobio i smeđe kante za prikupljanje biorazgradivog otpada. Također, svi građani imaju mogućnost odvajanja papira i plastike putem žutih namjenskih vrećica za plastiku i plavih namjenskih vrećica za papir. Te se vrećice mogu besplatno preuzeti u prostorijama čistoće. Isto tako, sav odvojno prikupljeni otpad građani imaju mogućnost i odložiti na nekih otprilike 35 zelenih otoka koji su rasprostranjeni na području grada Zadra, a također mogu odložiti i u reciklažna dvorišta. Grad Zadar ima trenutno izgrađena dva reciklažna dvorišta. Jedno je na odlagalištu Diklo, a drugo je reciklažno dvorište u industrijskoj zoni Gaženica, a postoji i treće mobilno reciklažno dvorište koje se na pojedinim područjima grada postavlja prema utvrđenom rasporedu koji se može vidjeti na stranicama čistoće. Dakle, govorimo o infrastrukturi za odlaganje otpada. Nešto je tu već napravljeno. Što je još konkretno u planu? Pa osim ovih stvari koje je navela kolegica Žana, što se tiče samog projekta, zapravo da bi uopće građani mogli odvajati otpad kako je navedeno i koristiti tu infrastrukturu, potrebno je educirati građane zapravo o načinu odvajanja otpada, načinu smanjenja otpada, ponovnoj upotrebi predmeta i kućnom kompostiranju. Upravo u tome je i važnost ovoga projekta koji ima za cilj kroz te edukativne i promotivne aktivnosti upravo podignuti svijest građana o važnosti odvajanja otpada, recikliranja, ponovne upotrebe predmeta itd. Iz tog razloga mi smo razradili i osmislili cijeli niz aktivnosti u sklopu projekta, od kojih su se neke već počele odrađivati, a imamo u planu, naravno, do kraja godine još mnogo toga odraditi. Pa evo tako, sama predkampanja ovoga projekta je započela u 6. mjesecu sa promotivnim materijalima, oglašavanjima na jumbo plakatima, elektroničkim oglasima na internet portalima, u tiskanim medijima, koji su imali jednu, ajmo reći, provokativniju, malo pod navodnike, poruku, čisto da im zainteresira građane i da ih uvuče u temu kako bi zapravo mogli nastaviti sa svojim aktivnostima odvajanja otpada. Sama kampanja je počela nedugo nakon toga u 7. mjesecu sa kampanja Pogodi pravi koš. Što se tiče tih odrađenih aktivnosti, određeni broj građana je već dobio preko svojih računa od čistoće, dobio je i promotivni letak odvajanju otpada, dio građana će tek dobiti, gdje je zapravo navedeno na koji način se može pristupiti održivom gospodarenju otpadom i odvajanju samog otpada. Tu moram glasiti da zapravo i u svim aktivnostima, ne samo i distribucije promotivnog letka, intenzivno surađujemo sa čistoćom Zadar i tu smo razvili jednu partnerski odnos kako bi provodili sve te aktivnosti.
Tako da imamo sada u budućnosti, u narednim mjesecima, dakle, imamo ostale aktivnosti koje se tiču, dakle, organizacije javne tribine na temu održivog gospodarenja otpadom, 5 informativnih radionica na istu temu. Također, vrlo je bitno naglasiti da imamo, trenutno su u izradi, promotivni materijali za brošure za mlađe uzraste, gdje se njih zapravo, i za vrtićku djecu imamo bojanke i slikovnice, gdje se zapravo njih od najranijih formativnih dana i godina zapravo ih se educira i uči ih se odvajanju otpada kako bi jednostavno u tim najmlađim danima i godinama stekli tu naviku koju će kasnije moći aplicirati i u budućnosti. Također imamo nastavak kampanje jumbo plakata i oglašavanja preko internetskih i tiskanih medija. Također imamo i letke za turiste koje smo ovo ljeto podijelili kako bi zapravo i naše goste educirali o važnosti odvajanja otpada i zapravo na taj način pokazali koliko je važnost da ne samo građana grada Zadra, nego i naših gostiju da se posvetimo tim aktivnostima. Obzirom, kažem, da smo negdje na početcima u cijelom ovom razvrstavanju otpada, odnosno gospodarenja otpadom, neće biti čudno i da se možda i ponovimo u cijeloj temi, pa možda da i građani neke stvari i nauče. Pričali smo već o tome na početku, osim doma, gdje mogu još građani odlagati otpad? Pa da ponovimo. Da. Dakle, mogu odlagati osim u postojećim spremnicima koji je trenutno zeleni i smeđi pojedinim građanima na raspolaganju i u žute i plave vrećice, mogu odlagati i na zelenim otocima na kojim postoje spremnici za papir, staklo, metal, i u reciklažnim dvorištima. Dakle, ona dva reciklažna dvorišta, Diklo i Gaženica, i mobilno reciklažno dvorište. Imate li neke povratne informacije? Kako je komunikacija s građanima? Pa imamo zapravo dobru povratnu informaciju, dobar feedback. Zapravo ta predkampanja koju sam spominjao, ona je zapravo i pobudila interes javnosti, zapravo zaintrigirala je koju mi zapravo poruku želimo poslati. I kad je zapravo krenula kampanja, zapravo imamo dosta dobar odaziv i poruka koju pokušavamo poslati je jedan pravi korak u pravom smjeru kako bi zapravo osvijestili građane, educirali ih i zapravo informirali o važnosti održivog gospodarenja otpadom. I zapravo mislim da će nastavak naših aktivnosti koje planiramo provesti kroz ovaj projekt doprinijeti tom cilju. Dobro, evo, tu smo u emisiji pozvali i naše uvažene goste, trenera košarkaša Zadra Antu Nazora i igrača Ivana Sirišćevića. Kampanja ima naziv Pogodi pravi koš, pa shodno tome koga pozvati nego košarkaše koji pogađaju uvijek pravi koš. Evo, gospodine Nazor, vi isto tako, pretpostavljam, obzirom da muškarac obično nosi u smeće, pretpostavljam da i vi taj muški posao odrađujete. Pa da, naravno. Evo, ja se prije svega u ime kluba zahvaljujem što smo došli podržati jednu ovako hvale vrijednu akciju. Često puta mi nismo ni svjesni težine situacije i kako se ljudi odnose prema planeti Zemlji i prema samim sobom, jeli, da ne ispadnemo da živimo u srednjem vijeku gdje su ljudi praktički bacali otpad sebi u facu. Jeli, dosta često puta ovdje diljem Dalmacije možemo biti nažalost svjedoci i takvih prizora. Mislim da je ovo jako, jako bitna tema, evo što su puno stručni od mene ljudi naglasili, prvenstveno taj edukativni dio, a još više tu svijest građana. Evo, mogu reći da smo zaista ponosni što smo podržali ovakvu akciju i što smo svjesni težine da je to itekako bitno. Mislim, planeta je živo biće kao i mi, ljudi moraju jednostavno biti toga svjesni i poštivati te cikluse, jel? Što opet kaže, nismo educirani da možemo sve to poprati na taj stručni način, ali moramo biti odgovorni i jednostavno moramo se pridržavati tih uputa da bi ostavili svoje djeci jednu zdraviju situaciju. I mislim, i ovaj provokativni dio cijele priče također pozdravljam, jer rekoh, evo, mi smo jutros treninga došli ovdje, ni sami nismo svjesni, jel, da je
ovo jako bitno za sve nas. Evo, vi vaše košarkaše učite kako pogoditi koš. Kakva vi iskustva imate sa razvrstavanjem otpada? Pa dobro, evo, ja moram priznati kao i svaki ljeni Dalmatinac, slijedim upute. Prvenstveno je to supruga koja vodi domaćinstvo, ali evo, baš unazad par mjeseci smo dobili ovaj posebne ovaj kante i za papir i za staklo, nastojimo to odvajati. Često puta, evo meni čer ide u vrtić, ima 4 godine, pa toliko je ta svijest krenula i putem tih ovaj edukativnih institucija da čer od 4 godine mene i suprugu uči na koji način se ovaj odnosi prema tome i onda se osvijestiš u biti da si ti ovaj, u vrtiću učio da ne povrijeđuješ druge i da očistiš iza sebe. Mislim, stvari su jako, jako jednostavne i čak bi se složio s time da je i ova svijest puno, puno bitnija nego možda ovaj edukativni dio. Tako da, evo, i ovim putem opet apeliramo na sve. U košarci je prilično jednostavno. Jedan je koš i jedan je cilj. No? Međutim, ovdje kod gospodarenja otpada, odnosno razvrstavanja, imamo više koševa. Ivane, kakva su vaša iskustva? Pa evo, ja isto mislim da vi, da bi se trebalo to malo više paziti kako i di se odlaže otpad, s obzirom da stvarno puno zagađujemo našu zemlju i od mora, rijeka i tako dalje. Sami smo svjesni šta radimo. Ali u košarci nam je malo lakše pogoditi ovaj koš nego razvrstavac, s obzirom da vidi ih ima malo više, malo oduzima vremena, iako nije to toliko puno vremena, mislim da bi se trebali malo više ovaj, posvetiti tome i to je jedan mali korak koji možemo raditi, a opet radimo ga dobro sebi, a i dobro cijelom planeti, tako da mislim da trebamo gledati u tom pravcu, da šta više i više ovaj, svojim doprinosom, makar malim, dajemo više. Možemo li još nešto? Evo, ja bih sad još jedno htjela naglasiti. Puno smo puta u ovom razgovoru spomenuli riječ odvajanje, pravilno razvrstavanje. Međutim, ono što je ključno, prije postoji jedan korak prije samog razvrstavanja koji se temelji na redu prvenstva gospodarenja otpadom. Taj red prvenstva također je zadan i zakonskim propisima i planom gospodarenja Republike Hrvatske. Dakle, prije nego što uopće odvajamo otpad, bitno je i tu poruku također želimo prvenstveno poslati građanima, spriječiti nastanak otpada. Jer velika količina smeća koju bacamo u otpad u biti nije smeće, može se upotrijebiti za neke druge stvari. Dakle, to je prva kategorija u redu prvenstva, spriječavanje da otpad uopće nastane. Dakle, stvari se mogu ponovno upotrijebiti, darovati, pokloniti, iskoristiti za neku drugu namjenu itd. Dakle, to je ono što prvo moramo razmisliti prije nego što odlučimo da je nešto postalo otpad. Tek kad je nešto postalo otpad, onda nam je bitna informacija o pravilnom razvrstavanju. Tako je, to je ta prva karika tako u cijelom tom lancu. Tako je, to je prva karika. A posljednja karika je odlaganje. Dakle, odlaganje ostatnog otpada. A prema ciljevima Republike Hrvatske koje sam malo prije pročitala, ta količina bi trebala biti samo 25% mase prikupljenog komunalnog otpada. Dakle, sve ono do 100% potrebno je najprije spriječiti da nastane, a zatim pravilno razvrstati da bi se moglo reciklirati. Jednog dana na cijelu ovu priču će se nadovezati i Centar za gospodarenje otpadom. Tako je, evo, kao što je svima poznato, u lipnju je zaključen ugovor za izgradnju Centra za gospodarenje otpadom. Nakon izgradnje Centra za gospodarenje otpadom također će se naravno sanirati i zatvoriti odlagalište Diklo. A također se planira u sad vrlo skorom razdoblju, grad Zadar planira prijavu za izgradnju sortirnice za sortiranje odvojeno sakupljenog otpada. Eto, nadamo se da bi s tim cijela ova priča već do tada... Tako je, kada bude uspostavljena sva ta infrastruktura, tada će i cijela ta priča biti zaokružena i stvorit će se taj cirkularni jedan kružni tok otpada, jer sistem po kojem sad mi funkcioniramo je linearni sistem. Naime, uvijek smo imali
proizvod koji je proizveden, upotrijebiti taj proizvod i baciti ga. Sada moramo promijeniti način razmišljanja i svaki proizvod mora imati zaokruženi ciklus. Dakle, mora biti proizveden, upotrijebljen i ponovno iskorišten. Onaj minimalni dio mora biti odložen na otpad. Ne znam, imate li možda nekakva saznanja, kakva su iskustva iz drugih zemalja, iz Europske unije? Pa evo, baš smo malo prije razgovarali o takvim nekim stvarima. Zapravo, mislim da je kod njih vrlo slična situacija što se tiče samih pravila i zakona što se tiče odvajanja otpada. Možda jednostavno njihova svijest je možda imaju više informacija, više su educirani na koji način odvajati. Zapravo imaju tu ukorijenjenu već duže vrijeme kulturu zapravo održivo gospodarenja otpadom. A to je nešto čemu mi stremimo. I zapravo ovaj projekt i ovakvi projekti su zapravo ključni da idemo u tom smjeru, da se građane educira, informira, da jednostavno usvoje tu kulturu odvajanja otpada, sprječavanja nastanka otpada, ponovne upotrebe predmeta i zapravo da idemo tom cilju, a to je održivo gospodarenje otpadom i kružno gospodarstvo, kao što je više puta naglašeno. Zapravo, to je zapravo cilj projekta, da se educira, informira i zapravo kroz ovakav projekt i slične projekte, slične aktivnosti, jednostavno doći će do situacije da će to biti jedan normativ, obaveza i zapravo nećeš više morati razmišljati da li će odvajati ili neće, to je jednostavno, bit će ti prirodno da odvojiš plastiku, da odvojiš papir, da odvojiš biorazgradivi otpad i zapravo to je ono čemu stremimo i vjerujem da ćemo to kroz buduće aktivnosti i postići. Na neki način smo na početku, ali čini mi se da će to relativno brzo ići u edukaciji građana. Upravo iz tog razloga je važna edukacija upravo te najmlađe dobi da bismo stvorili jednu generaciju koja je odrasla sa tim ustaljenim navikama. Jer kod starijih, zrelih ljudi koji nisu navikli na odvajanje otpada, dakle morate razvijati jednu novu svijest i jedan novi način ponašanja. Međutim, informiranjem djece u najranijoj dobi dobit ćemo jednu generaciju koja će sazrijeti sa tim modelom ponašanja. Eto, gospodo, ja vam zahvaljujem što ste bili u emisiji gosti, zapravo i domaćini u jednu ruku i nadam se da će i ovo pripomoći u cijelom ovom projektu. Hvala na pozivu. Jedan od glavnih uzroka nepravilnog odnosa ljudi prema otpadu je njihova slaba informiranost i neupućenost u posljedice nepravilnog odlaganja i postupanja s otpadom. Kakva je uopće ekološka svijest, te jesu li građani svjesni koliko je bitno razvrstavanje otpada? Bitno je zbog svega, i u more se baca i truje se sve, pa je to bitno da se odvaja i od toga se ipak nešto i opet napravi. Tako. Bio sam pomorao 41 godinu, morao se sačuvati u svim zemljama svijeta, pa tako i Hrvatskoj. I ne bacati plastiku u more, ne bacati papire, ne bacati ništa. Razvrstavanje otpada u svakom slučaju, dakle, jedna vrlo pozitivna stvar. Naravno, ako se odradi od početka do kraja onako kako treba, dakle, od strane građana, od strane servisa koji to trebaju raditi, do samopohranjivanja otpada na licu mjesta. To je i u turističkom smislu vrlo pozitivna stvar, u smislu jednog održivog turizma, koje svaka turistička, ozbiljnija turistička destinacija teži. Ja naravno kući trudim se razvrstavati taj otpad po materijalima i nadam se da kao takav on završava tamo gdje treba biti. Pa Bože, to je ekološki povoljno da se razvrstava, da se zna gdje će i da se može iskoristiti svaki otpad kako treba. Ne, mi to uvijek obavezno, žute, plave, piše papir, piše žute, samo plastika i gotovo, nema. Moramo tako, jedan čistač viču, ko to tako bude raditi neuredno, onda tome nećemo vozati to. I tako to, ne, moramo sve posebno, žuto, posebno plavo. Zašto je to važno? Pa važno nam je za ajmo reći, za samo čovječanstvo, razvrstavati otpad, osobito tu plastiku, osobito recimo ovu hranu, otpad koji ostaje. A da se može vamo staviti da recimo plastiku na jednu stranu, željezo na drugu stranu i hrama na treću. Papir opet na četvrtu. Čitam u novinama i bilo din na Pacifiku ima najlona i smeća skupilo se veličinu Francuske. Ne znači da je ni od nas došlo tamo. I kad bi se razvrstavalo, kad bi se jednim dijelom spaljivalo, ne znam već kako to ide, ne bi ga bilo tamo.
to nema šans da ga iko očistiti na toliki u novocijan koliko ga ima. O ekološkoj svijesti i potrebi razvrstavanja otpada riječ imaju i predstavnici gradske tvrtke Čistoća i udruge Ekozadar. Ekološka svijest je postala visočija, ali ne zato što su ljudi više aktivni, već zato što jednostavno sve više im je otpada u njihovoj najbližoj blizini. Dakle, otpad koji nije na pravi način odložen završava u okolišu, završava na stablima, završava u vodama, u morima, u želucima riba i izračunali su da na kraju tijekom jedne godine jedan čovjek pojede veličinu plastike jedne karte. A sad, da li mi to želimo sebi i našim bližnjima, ne želimo. Vizavid toga jednostavno je potrebno krenuti u razdvajanje otpada. Mislim, možemo naravno i dalje nastaviti da nas nije briga i to će se završiti u isti koš, ali mi već danas vidimo konkretne probleme. Dakle, vi nećete na nijednu našu zadarsku plažu doći, a da ćete moći ostaviti ručnik bez da ste pokupili otpad koji se tamo nalazi. More će vam ga iznijeti, vi ćete pokupiti za tjedan dana opet. Ko je bacio taj otpad u to more, opet ljudi. Dakle, postoje ljudi koji ne brinu, postoje oni koji brinu i na kraju sve u svemu nismo baš zadovoljni, niko nije zadovoljan. Činjenica je da se mora raditi na smanjenju otpada, to vam je prvo i osnovno. Ukoliko vi sa svojim odgovornim postupcima svaki dan smanjujete otpad, to je veliki korak. I drugo je da već više puta koristite isti otpad, takozvana nova hrvatska riječ oporaba. I tek tad treći korak je zapravo recikliranje. Čistoća Zadar uvodi sustav prikupljanja miješanog komunalnog, biorazgradivog i reciklabilnog otpada kao novi sustav koji je zamišljen u nekakvih tri razine sakupljanja. Jedan od tih sustava je i ovaj iza nas. To je sustav sa tri spremnika, zeleni spremnik u kojem odlažemo miješani komunalni otpad, smeđi spremnik u kojem odlažemo biorazgradivi otpad i žuti spremnik koji je predviđen za reciklabilni otpad. Uz taj osnovni sustav postoji sustav prikupljanja plastike i papira na kućnom pragu sa vrećicama. To je građanima već dobro poznato jer to radimo nekih 10 godina. Također sustav prikupljanja glomaznog otpada na kućnom pragu po pozivu, također novina koju smo uveli prije godinu dana i mislim da se građani polako uhodavaju i to poprilično sad dobro i funkcionira. Također postoji sustav prikupljanja svih tih nekakvih sekundarnih sirovina i komunalnog otpada u reciklažnim dvorištima. U Zadru postoje dva, jedan je na Gaženiškoj cesti, drugi je na odlagalištu otpada Diklo. I nekakav backup tih reciklažnih dvorišta su mobilna reciklažna dvorišta kojih imamo sukcesivno po mjesnim odborima u svim kvartovima po planu cijelu godinu. E sad, što se tiče ovog osnovnog dijela sustava sa tri spremnika na kućnom pragu, znači u smeđi spremnik odbacujemo ostatke voća i povrća, kuhinskog zelenog otpada, zatim taloge od kave, ljudske od jaja, vrećice od čajeva, a nešto što bi trebali izbaciti je da zapravo ne odlažemo nekakav drvni otpad koji je obojan i tome slično. Što se tiče žutog spremnika, znači spremnik za reciklabilni otpad, u njega odlažemo sve one sekundarne sirovine koje se mogu ponovo oporabiti, zapravo iskoristiti za daljnju upotrebu poput plastike, metala, tekstila i tome slično. Naravno, zeleni spremnik koji do sad miješani komunalni otpad, u principu sve ono što se ne odlaže u ova dva spremnika ćemo odlagati u taj zeleni spremnik. Zašto je to bitno? Odvajanjem otpada na kućnom pragu smanjit ćemo ukupnu količinu miješanog komunalnog otpada, samim time i smanjiti količinu deponiranog otpada koji zapravo zagađujemo naš okoliš i sve one sustave koje upotrebljavamo. Odvajanje otpada je ponosan čin zaštite okoliša. Recikliranje, ponovna upotreba i smanjenje otpada započinju s odvajanjem i razumijevanjem, što znači odgovorno ponašanje prema otpadu i okolišu. Zato budite i vi ekološki odgovorni, volite svoj Zadar i pogodite pravi koš.
Pogodi i ti pravi koš.